Murice i pjevačica sjajnoga glasa Danijela Pintarić. Skoro niti jedan etnofest Neum ne može proći bez njega. Zašto? Pitate se. Zato jer ga sve mlade vole. Tako je to i ove godine. Naš domaći Istrijan Alen Vitasović sa skladbom Sve me mlade vole. No prije njega Danijela Pintarić. Zakaj srce tak zavoli, to sam more one znati, kaj više ne voli. Nema njega dragoga, drugi ne mre znati, kak je draga moje lasika.